Dobar vam večer. Svojedobno je bio štos kad su se nekakvi političari ili vlastodržci u Hrvatskoj sretali. Mislim da je gospodin Šeks to prilično eksploatirao, taj štos. Pa se napravi iznenađen što nekoga vidi. Što, zar ti nisi u zatvoru? Onda se ovaj uplaši ako mu to Šeks kaže i onda se svi smiju kako ga je zeznuo. Jer to je valjda bilo neko vrijeme popularno kad su velike ribe završavale u zatvoru. Jedna mala riba je ovdje pored mene kojoj se čitajući uskokove web stranice i gledajući prošli tjedan veliku uskokovu akciju u koordinaciji s policijskim inspektorima Osječke policijske uprave, koje se to sprema. Međutim, naravno, svaka istina ima i drugu stranu. Danas ćemo čuti nešto od te druge strane, a nadam se možda u idućoj emisiji ili kasnije nešto i od prve strane. Pozdravljam Zlatka Pinjuha, načelnika općine Čeminac i evo donedavno predsjednika Čeminačkog HDZ-a, suspendiranog, pa onda sada je već i bivši član te stranke. Dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima vaše televizije, ali jedna mala ispravka. Niti sam suspendiran, niti sam izbačen. Jer... Ne, nisam rekao da ste izbačeni, suspendirani ste svi, a onda ste vi izašli iz HDZ-a. Ne, mi smo prije izašli iz HDZ-a. Općinske organizacije Čeminac, tako da statutarno više se ne može o tome ni na koji način odlučivati, jer nismo članovi HDZ-a. Da, više niste članovi HDZ-a, premda ste kao član HDZ-a bili na lokalnim izborima, pobijedili ste u prvom krugu s gotovo 67% glasova, dakle gotovo plebiscitarno. Na lokalnim, ovim komunalnim izborima čak niste imali nikakve konkurencije, nitko se nije kandidirao osim vas. Mjesnim izborima. Komunalni, mjesni, da. To je ovako znakovito bilo, ne znam li još koja općina ili u Hrvatskoj ili grad je imao takvu situaciju. No, evo, pitanje, bojite li se zatvora, hoćete li završiti u zatvoru? Iz ovoga što sam pročitao na uskokovim web stranicama, terete vas za 63.390 kuna. Nabrojali su nekih 4-5 sumnji u kaznena djela, istraga se tek provodi. Tek je doneseno rješenje o provođenju istrage, tako da će se to još utvrđivati, ali ovo što su oni utvrdili u svojim izvidima, terete vas, vaša dva sina i predsjednika općinskog vijeća Čeminca za ukupno najmanje 63.390 kuna. Znamo da je kvalificirano kazneno djelo zloporabe položaja i ovlasti. Zašto vas terete? Kvalificirano kazneno djelo iznad 60.000 kuna i zapriječena je kazna zatvora od godine do 12 godina. Što znači da budu li dokazali ova djela, ne gine vam nešto odmora malo u političkoj karijeri. Bez rada. Bez rada, da. Ili s radom. Ali i bez nekih prihoda. A možete i raditi u zatvoru za neke simbolične novce. A ne budu li dokazali, onda će šteta biti puno veća od ovog iznosa. Već je. Da, dakle, sumnjičite se da ste svoje dvojice sinova pogodovali u stjecanju stanova koji su subvencionirani iz proračuna općine Čeminac. Imate vrlo razvijene, nazovimo ih, demografske mjere kad je u pitanju stjecanje nekretnina za mlade osobe do 40 godina života. Za stjecanje prve nekretnine sufinancirate vraćanje kredita za 15 godina, prvih 15 godina i to koliko će 40%? 50% od rate kredita, tako 50% od rate, znači pola mladi čovjek koji je kupio stan vraća, a pola mu plaća općina za svaku nekretninu, stan, kuću, bilo šta što je kupio na području Osječko-baranjske županije. I tu se sad pojavile nekakve sumnje da ste pogodovali svojim sinovima i da ste nekim drugim mjerama pogodovali i predsjedniku općinskog vijeća. Bili ste na moru kad su USKOK i policija ušli u općinu Čeminac. Gledali smo to na televiziji, bilo je vrlo ovako dramatično, kao da su upali u neko mafijaško gnijezdo otprilike. Ako smijem. Dakle, da prije svega neke stvari postavimo na svoje mjesto. Općina Čeminac je jedinica lokalne samouprave koja prema zakonu o jedinicama lokalne samouprave ima autonomnu mogućnost odlučivanja preko svog predstavničkog tijela koje se zove općinsko vijeće i provođenje tih svih odluka preko izvršnog tijela koje se zove načelnik općine.
Dakle, u tom dijelu općina Čeminac i ja kao načelnik općine Čeminac poštujemo apsolutno zakon koji je na snazi o jedinicama lokalne samouprave i tu nema dvojbe da se te zakonske mjere ili akti koje mi donosimo u općinskom vijeću nisu provjerljivi ili nisu vidljivi. Druga instanca kontrole zakonitosti donošenja općinskih akata se nalazi na državnoj upravi koja svaku našu odluku na općinskom vijeću mora iskontrolirati na zakonitost i tek tada nakon toga je odluka u praksi primjenjiva. Dakle, u samom dijelu donošenja i provođenja, dakle, nema nikakvog zbora. Znači, općinsko vijeće kao nekakvo zakonodavno tijelo na lokalnoj razini, ono donosi odluke, pravilnike, zakone i tako dalje. Lokalne zakone, jel? Nisu to zakoni oni u Saboru, nego su to slični, lokalni akti. Ali, da. Imaju istu snagu. Dakle, ono je zakonodavno tijelo, ono određuje pravila života u općini. Vi kao načelnik ste izvršno tijelo, vi izvršavate odluke koje općinsko vijeće donijelo i de facto ne možete odgovarati za te odluke odgovara vijeće. Ali vi odgovarate ako ste izvršili nekakav utjecaj. Moram vas presjeći, znači da ne zbunjimo javnost. Znači, odgovornost za donošenje odluka, ja bih kazao da praktično ne postoji. Znači, općinsko vijeće može donijeti odluku bilo kakvu. Nju kontrolira organ državne uprave Osječko-baranjske županije. Da li je zakonita ili ne, ili se treba popraviti pa se vraća na popravljanje i slično. Znači, tek onda je primjenjiva u praksi i pravnom prometu. Tako da, što se te strane tiče, te odluke koje su donošene na općinskom vijeću, od kada sam ja načelnik općine, prošle su sve instancije, niti jedna, ni na koji način nije bila vraćena u doradu ili proglašena nezakonitom i nešto slično. Druga je sada stvar jednog političkog pragmatizma, da li je nešto ovako ili onako, pa se tumači na 100 strana i 1000 strana. Taj dio ja zaista ne mogu ulaziti da bi na bilo koji način se dovodio u poziciju da ja sada nešto tumačim ovako ili onako. Znači, ja sam provodio odluke općinskog vijeća u onoj dimenziji u kojoj su one donešene i svaka neprovedba odluka općinskog vijeća bi mene dovela u poziciju kaznenog djela neprovođenja odluka općinskog vijeća. Prema tome, taj dio otklonimo. To je formalno pravno gledišta. Ali vidim, stanimo još malo tu. Vidim da USKOK svoje sumnje temelji na vašem utjecaju na općinske vijećnike, jer ste kao predsjednik lokalnog HDZ-a vi de facto postavljali lokalnu listu za izbore i ti ljudi su vam na neki način dužni i na toj političkoj strani su dužni slušati vaše odluke, vaše zahtjeve. Vi ste im politički nadređeni, bez vas ne bi ni bili u općinskom vijeću i vi očito imate velik utjecaj na njih, kao što manje više svi predsjednici nekakve stranačke organizacije imaju na svoje članstvo i na svoje one, posebno one koje stavljaju na listu. Vidimo kako u Saboru premijer Plenković, premijer nema nikakav utjecaj na saborske odluke. Lokalna razina je sasvim nešto drugo. Zato ja vam moram reći sljedeće. Ali jako dobro znamo koliko kao predsjednik stranke utječe na zastupnike HDZ-a. I vi kao lokalni predsjednik utječete na vijećnike HDZ-a. Pa nije točno. U tome USKOK vidi vaš utjecaj. Druga dimenzija jeste kako se dolazi do općinskih vijećnika. Ovo što ste rekli, kroz stranačku hijerarhiju ili kroz neovisno. Jer HDZ ima koliko? 10? 10 vijećnika u općinskom vijeću u općini Čeminac. Prema tome, a 4 su oporba. Tako je. Prema tome, tih 10 vijećnika nije došlo tako što sam ih ja stavio na listu za izbore koji su bili 2017. godine, nego je općinski odbor HDZ-a u Čemincu sjeo, znači nas 41 je sjeo i dogovorio se na koji način ići do pobjede. I na taj način smo postavili ljude na listu. Na toj listi su, ako smijem to na neki način prezentirati, a jesam već, ljudi koji su intelektualno visoko obrazovani, znači među tih 10 vijećnika je 8 diplomiranih ljudi, među 41 koji su bili u općinskom odboru je preko 20 diplomiranih osoba sa visokom stručnom spremom. Znači, bili smo jedan od općinskih odbora sa daleko najjačom strukturom ljudi koji su intelektualno sposobni da obnašaju odgovorne funkcije i oni su ih to obnašali vrlo odgovorno, vrlo savjesno i vrlo trezveno. Znači, sve odluke koje su donošene
na neki način donošene su u suglasju sa tom pameću kojom smo mi raspolagali. I zato smo i uspjeli da u ove 4 godine od kada smo došli na vlast u općini Čeminac, da tu općinu iz korijena i temelja praktično okrenemo od situacije koja je bila gotovo za gašenje. Doveli smo na jednu razinu koja je respektabilna i koja je naravno u mnogim glavama izazvala, da ne kažem, onaj dio koji dira ego osoba, a to je ljubomora, zavist i tako dalje i tako dalje. To nije ni sporno, jer od kad smo došli na poziciju upravljanja općinom Čeminac, znači negdje u koncem 10. mjeseca 2014. godine nakon izvanrednih izbora i tako dalje, ja ne znam da li postoji tjedan u tih 4 godine na području općine Čeminac da nije nekakva inspekcija bila ili nekakva policijska istraga i slično. Jer su osobe koje su tim događajem, znači izvanrednim izborima i dolaskom ljudi, školovanih i pametnih ljudi koji su došli na vlast u općini Čeminac, je prestao utjecaj interesnih skupina na proračun općine Čeminac i njihovo trošenje. I te skupine koje su vama poznate i koje su se vrlo često pojavljivale u medijima kao nekakve kao nekakvi dušebrižnici, kao nekakvi kao poljoprivrednici, poduzetnici, obrtnici. Kao nekakvi najavljivači uništenja općine, pljačke općine itd. itd. Naravno, privlačili su pozornost i ta naša općina je, nažalost, godinama prisutna u određenim medijima, i to moram priznati, u određenim medijima. Zašto i kako, to bi netko morao drugi odgovoriti. Ali je činjenica da je tako bilo. Mi smo uspjeli, zaista smo uspjeli, u tih 2 mjeseca, znači vi dolazite na vlast 1. studenoga 2014. godine kao načelnik, jer samo bili su izvanredni izbori za načelnika, u vijeće koje je imalo 8 članova HDSSB-a, potpuno oportunističke i oporbene stranke, gdje je bilo pitanje da li će do kraja godine uspjeti uopće napraviti proračun, da li će završiti godinu, da li ćemo poplaćati sve račune i sve one dugove koji su se u tom momentu pojavili kada sam ja došao na vlast. Moja je sreća, da na neki način kažem, da se među tih 8 članova HDSSB-a našla 2 zaista pametna čovjeka koji su shvatili program koji sam ja tada izložio javno, znači ne nikako iza leđa, ne ispod stola, nego vrlo javno i vrlo precizno. I taj program je dan-danas zapisan u onim lecima koje sam ja podijelio svim mještanima, gdje sam kazao da ćemo isključivo se brinuti o životu i standardu naših mještana. A sve drugo će dobro doći ako koristi mještanima, a ako ne koristi mještanima, zahvalit ćemo se na tome i to će čekati neku drugu priliku. Ta 2 čovjeka su to shvatila. Preuzela se odgovornost da u tom trenutku izglasaju proračun za 2015. godinu i tako smo krenuli raditi. Nakon toga su naravno nastale one drame koje su se događale na području općine Čeminac, gdje su i mještani u toj godini 2015. shvatili zapravo čemu se tu radi. Dobro, da ne idemo sad mi kronološki. Ali to su činjenice. Ne idemo kronološki, znači, tu smo počeli. To gledatelje, pretpostavljam, ne zanima. Vi ste uveli evo, nekakve... Samo jedna rješenica. Znači, mi smo donijeli program koji je tamo sadržan u 10 točaka i u tih 10 točaka smo točno kazali što ćemo napraviti. Između ostaloga smo kazali da ćemo učiniti sve da pokušamo tim mladim ljudima pomoći koliko je god moguće, da ostanu na području općine. Jer puna je priča i političara, i vladajućih, i oporbenih o tome da se treba zaustaviti iseljavanje itd. Niko ništa ne čini. Sve ono što se priča, ljudi dalje odlaze. To su demografske mjere koje su jako popularne u cijeloj zemlji. Mi smo ih postavili na čvrste noge, postavili smo ih u proračun na način da one se mogu zadovoljavati i tako smo krenuli. Između ostalih, kad već govorimo o ovome, o subvencijama i kredita i tih mladih bračnih parova i adaptacija i slično. U tom dijelu smo postavili i na neki način pravila igre. Naravno, korigirali smo u momentu kada smo vidjeli da nas pojedinci počinju varati, jer su se pojedinci prijavljivali na području naše općine, stekli su nekakve uvjete da mogu podnijeti zahtjev, a nakon što su dobili to, otišli su iz općine i na taj način, ni na koji način nisu doprinosili prihodu općine Čeminac, koji je isključivo primarni financijski resurs iz kojeg se nešto financira. I to je profunkcioniralo. Ajmo se mi vratiti na ove sumnje. Evo, mene to više zanima. Da... Znači, ta sumnja je isključivo konstrukcija. I tu nema apsolutno zbora oko toga, jer cilj je očito bio da se stvori preduvjet
da se dođe do nekakvih 60.000 kuna koji je limit da bi USKOK dobio predmet na uporabu i da bi se provelo ono sve što smo gledali na televiziji, što je zaista žalosno. Za sve nas tamo je to bilo jadno, za sve mještane koji znaju točno o čemu se tu radi i tamo apsolutno nitko ne dvoji što se iza toga krije. I 99% mještana općine Čeminac mi je u svakom kontaktu svakodnevno dalo podršku i to će se već u nekom vremenu i osjetiti. Dobro, vidjet ćemo što će sud na kraju ako dođe do suda. Ovih 1% iz interesnih skupina uspjeli su to dovesti u tu poziciju kroz nekakve anonimne prijave, kroz neke i potpisane prijave i slično, da se stvori taj dojam. Nažalost, tu su pomogli i neki drugi koji su se cijelo vrijeme pokušali kroz nekakve druge mehanizme gurati. Ne bili se 2017. godine, to se dobro sjećamo, tih prosvjeda pred općinom Čeminac, gdje su govorili o tome da te odluke koje mi donosimo nisu dobre, da one utječu na život, da ne znam, poljoprivrednici, gospodarstvenici nešto gube itd. itd. Između ostalih je tu u tom trenutku i naš predsjednik dao nekakve izjave koje nisu bile niti primjerene vremenu. Koji vaš predsjednik? Tadašnji predsjednik stranke u kojoj sam bio do prekjučer. Znači, predsjednik stranke? Anušić, županijskog odbora, jel? Uh-huh. Je dao nekakve izjave zbog kojih sam ja tražio njega da se zbog njih ispriča. Jer davati izjave ispred te funkcije medijima da je nešto sumnjivo, vrlo sumnjivo itd. itd. a nemati nikakav dokazni materijal u smislu presude ili nešto slično. Znači, pozivanje institucija da tu nešto idu provjeriti. To je bilo 2017. godine, negdje u 3. mjesecu. Ja sam ga osobno pozvao da se ispriča jer ja ne želim da na moje djeci ili na bilo kojem dijelu prezimena Pinjuk bude bilo kakav teret. I on to nije htio. Ja sam tada to išao na sud za klevetu i na sudu se ispričao i na tome je sve stalo. Dakle, niti sam imao namjeru... Povukao ste tužbu? Povukao sam dalje tužbu jer nisam želio dalje ići, obzirom da se ispričao i meni i mojim sinovima na sudu. I to je za mene bila satisfakcija da će čovjek na neki način prihvatiti te nekakva ljudska načela ponašanja, a ne funkciju kao mogućnost izražavanja nekih drugih svojih... No, sada je predsjedništvo županijskog HDZ-a ekspresno reagiralo nakon USKOK-ove akcije. Pa evo, samo dopustite mi da završim, jer izgubit ću nit. A znam, ali dopustite mi da ja ovu emisiju osmislim, a ne da prođe emisija dok vi ne završite. Evo, dvije rečenice, znači da ovdje završim. Nakon toga je uslijedilo XY događaja koji su završili sa kojekakvim onim prijavama, gdje su iz policije dolazili i izuzimali materijal, pa između ostaloga i materijal koji se tiče subvencija. Ali sada ste pod povećalom, de facto. Tako je, subvencije kredita. Znači, oni te materijali imaju još od 2017. godine u cijelosti i odluke i svi oni koji su dobili, a danas već imamo negdje oko 20 mladih ljudi koje subvencioniramo. Na taj način smo ih sigurno 20 godina zadržali, njih 20 smo sigurno 15 godina zadržali na području ovom na kojem žive i rade. I ako govorimo o nekakvoj sumnji u kazneno djelo, onda ja mogu sad samo reći sljedeće. Ako su tada mislili 2017. da su te odluke sumnjive i da teže nekakvom počinjenju kaznenog djela, onda ja smatram da su i oni supočinitelji u ovom kaznenom djelu, jer što su čekali do današnjega dana da bi rekli da je to kazneno djelo, osim ako nisu čekali da se nakupi, ne znam, 30.000 kuna za ubojicu u tih dvije godine ili koliko već jest, pa su još malo dodali iz nekih drugih konstrukcija, pa su došli do 60.000, pa idemo USKOK, pa ne znam, televizija, pa ono ovo i što se tiče prikazivanja u javnosti kao nekakvog kriminala i slično. Nažalost, ne smijem govoriti još uvijek o svim detaljima koji su tu. No, dobro, ali nećemo smijeti, a dvije rečenice su već davno prošle. Evo, završio sam s tim. Znači, nema apsolutno nikakve sumnje u bilo kakvo počinjenje kaznenog djela, ni po jednoj točki, što će vrlo brzo izići na vidjelo. S vaše točke gledišta, sa točke gledišta USKOK-a ima. E, to ćemo vidjeti hoće li doći do kaznene prijave, hoće li krenuti postupak i što će se utvrditi i dokazati, to ćemo vidjeti. Mi naravno ne možemo donositi nikakve, prejudicirati nikakva rješenja, ali možete pojasniti neke stvari. Kažete sad ima koliko, skoro 20 već mladih ljudi koji koriste te subvencije. Točno tako, da. Međutim, prvi koji je podnio zahtjev za subvenciju je bio vaš sin, ne? Ne vidim u čemu je to prijepor. Da. Je li drugi isto tako bio? Vaš sin.
Da, dakle prva dva... Da li sam bio drugi ili je između bio jedan, neću sad reći kako se preziva, ali mislim da nije bitno. No, uglavnom, podnijeli se zahtjeve sukladno odlukama. Već u emisiji Provjereno Nove TV, emitirano je, čini mi se, prije dvije godine, dvije i pol godine skoro, je bilo iznijeto javno kako ste... kako bih rekao, manipulirali vlasništvom nad svojom kućom kako biste sinovima omogućili formalno zadovoljavanje uvjeta da dobiju subvenciju stambenih kredita. Dakle, subvenciju može dobiti samo onaj mladi koji bi kupio prvu nekretninu kojom će riješiti svoje stambeno pitanje. Pošto je vaš sin jedan od vaših sinova već imao stan u vlasništvu, onda bi vjerojatno bilo problematično da mu subvencionirate kredit za kupnju nekretnine ako već ima stan. Pa je onda on taj stan prodao svom bratu i ostao bez stana. I sad takav bez stana je konkurirao za subvenciju i pošto sad on više nema nikakvog stana, nikakvog nekretninu, on je stekao pravo da kupuje nekretninu. E sad, je li to bila prva nekretnina pa zadovoljava uvjet ili to nije bila njegova prva nekretnina? E, tu, mislim da će tu biti najviše spora oko vašeg tumačenja i USKOK-ovog tumačenja. Ali ne znam, je li sad mjesto da ulazimo u te rasprave? U dvije rečenice opet. Ako već to prikazuje, to se pokušava na taj način prikazivati. Jer on se riješio jedne nekretnine kako bi stekao uvjete za konkuriranje, dakle, za subvenciju. Dakle, situacija je sljedeća. Razvodom sa suprugom ostali su neke nekretnine u razvodu gdje sam ja, koji sam s bračnom stečevinom došao do tog stana, jednostavno stan prepisao tada svome sinu. Dakle, to nije nekretnina koju je on kupio. On je jest bio vlasnik te nekretnine koju sam ja njemu prepisao. Odluka općinskog vijeća je decidirana. Znači, ona apsolutno ni na koji način ne zadire u prava podnošenja zahtjeva, jer je u svojoj odrednici kazala da u momentu kupnje ili podnošenja zahtjeva mladi čovjek do 40 godina starosti ne može i ne smije imati nikakvu nekretninu na sebi. Da li ste vi nekakvu nekretninu naslijedili prije 10, 15, 20, 5 godina, 3 godine, mjesec dana i nešto slično i prodali ju i u tom trenutku ostali na neki način ili postali sposobni za podnošenje zahtjeva, gdje ćemo povući granicu? Pitanje je li to njegova prva nekretnina koju će općinski proračun financirati, odnosno općina kroz svoj proračun, je li to prva nekretnina ili je stan koje njemu općina subvencionira njegova druga nekretnina, pa na taj stan onda nema, odnosno nema pravo na tu subvenciju. Ja sam vam pokušao pojasniti. Znači, niti je on jedini među tih 20 i tako dalje, ali o tom potom, imamo vremena za to. Znači, ima i drugi koji su na sličan način. Ja kažem, o tom potom, ne bih išao u širinu. Prema tome, naš cilj je bio da ljudi, mladi ljudi sa područja općine Čeminac dođu u poziciju kupiti prvu nekretninu. Da kupe prvu nekretninu kreditom kojeg će subvencionirati. Bez obzira na to što su dva, tri dana prije... ili prije dvije godine ili prije pet godina imali nekretninu. Znači, to je bio cilj i smisao. A ovo sad sve ostalo je priča o kojoj možemo pričati. Ona se temelji isključivo na tome što sam ja otac tih sinova Ivana i Marka, svojih sinova, pa se onda sad tu nešto hoće na taj način. Što bi bilo da je načelnik Goran Flauder, a moji sinovi došli s takvim zahtjevom gdje je situacija čista? Pa morao bih postupiti po općinskoj odluci. Ali je pitanje kako bih procijenio je li njihova prva nekretnina ta koju kupuju. Nema procjene. Znači, vi zadovoljate uvjete iz pravilnika? Da. Koji vrlo jasno i decidirano kaže što može, što ne može. Tada vam je kolega s Nove TV zamjerio, ili je bar to tako prikazao, kao svojevrstan skandal, što ste svoju kuću, što vam kuću u kojoj živite u Grabovcu, obiteljsku kuću, to je prvo drugi sin prepisao na vas da se oslobodi nekretnine, pa je onda i on konkurirao za subvencioniranje kredita. Ne, nije točno, to je netočno. Samo jedan sin je bio u tom, u toj situaciji. Samo jedan sin. To je ovo netočno što govorite. Niste li vi... Ne.
preuzeli vlasništvo od njega, pa je spustili ne, drugom sinu. Pa... Nakon da. Toga. No, znači, bilo je tih manipulacija. To nisu manipulacije. To je manipulacije, to općinski sud u Belom Manastiru ne bi riješio. To su manipulacije u skladu sa zakonom. To nisu protuzakonite. Ne možete. Pa vi manipulirate vlasništvom. Preuzmete kuću od sina, pa vlasništvo spustite drugom sinu. A je to zabranjeno? Pa o tome govorim, da su to vi manipulirate vlasništvom, ne. Ali oni nisu, to manipulacija nije protuzakonita. U momentu kada nešto trebate napraviti da bi sebi napravili nekakvu korist, a nije zabranjeno zakonom, ja ne vidim što bi sad to trebalo biti. Da. Znači, mi bi trebali, zato i kažem, licemjerstvo koje je prisutno kod nas je do te razine došlo, da s jedne strane govorimo kako treba zaustaviti iseljavanje mladih ljudi, a s druge strane se pokušava svim silama nešto napraviti, ne bi li se dokazalo da je nešto manipulacija. Znači, ja sam danas načelnik, imam dva sina koji žive na području općine Čeminac, znači ne žive na području niti ovaj Bobote, ni Trpinje, ni nigdje dalje. Žive na području općine Čeminac, funkcioniraju na tom području. Dok sam ja načelnik, što bi oni trebali? Biti na Zavodu za socijalnu skrb ili otići u Irsku? Da. Prema tome, ne možemo i ne smijemo dopustiti ni na koji način da se nešto pokuša prikazati nakaradno kako bismo mi se riješili nekakvih svojih političkih neistomišljenika. I tu apsolutno, da ne kažem, stojim iza toga u cijelosti. Zakonitost je prisutna. Dobre, možemo mi to izvoditi kako god hoćemo. To ćete vjerojatno dokazivati na sudu, jer ovo je preozbiljno da bi oni sad samo tako od toga odustali. To je sad druga stvar. Što će oni napraviti, to je njihova stvar. Znači, kredit su podigli, zadovoljili sve uvjete, plaćaju ga, kupili stanove u kojima će živjeti sutra kad se ožene i to je to. I s time je priča završena. Sve ostalo su naklapanja sa jednim jedinim ciljem da se što prije, ako je po mogućnosti, napravi nered u općini Čeminac, da se smijeni vlast, ako je ikako moguće nekim nasilnim metodama, jer svim regularnim metodama, izborima i tako dalje, to im neće uspjeti još za narednih 100 godina. Prema tome, sigurno i čvrsto idemo dalje uz podršku svih mještana, jer ono što mi činimo za te ljude tamo je stvarnost. Prema tome, to nije nikakva utopija, nije demagogija. Sve mjere koje poduzimo koriste svi naši mještani, pa čak i oni koji se pojavljuju u ulozi nekakvih anonimnih prijavitelja, tobože, i oni koriste i rodine naknade, koriste i subvencije za kredite, koriste i za mlade bračne parove nagradu, koriste i adaptacije itd. No, nažalost, ponavljam, općina Čeminac je dugo godina, znači tamo negdje od povratka pa sve do izvanrednih izbora, bila izložena, da tako kažem, jednom beskrupuloznom odlučivanju sa strane, što sam ja prekinuo, i beskrupuloznom češljanju tog općinskog proračuna, gdje je šteta u tih 15 godina, ja sam to već iznosio, onu koju smo uspjeli utvrditi, negdje oko 150 milijuna kuna. Kad to kažem, stojim iza toga čvrsto, jer proračun koji sam zatekao je bio na razini izvorni proračun, znači govorimo o prihodima koji se tiču onoga što prikupi sama općina, bili negdje oko 2,5 milijuna kuna, danas je to na razini 17 milijuna kuna. Izvorni prihod općine. I unazad 3 godine smo među prve 3 jedinice lokalne samouprave na području Osječko-baranjske županije. Zadnje 2 godine mislim da smo drugi. Jedne godine je bio valjda grad Osijek ispred nas, a druge godine je bio Magadenovac za par kuna. Po čemu? Po prosječnom prihodu po glavi stanovnika na području naše općine. Znači, grad Osijek jedne godine je bio za par kuna ispred Magadenovac. A ove godine smo sigurno na prvom mjestu po prihodu po glavi stanovnika, jer smo naš proračun učvrstili, stabilizirali, naplatu doveli do one naplate koja je primjerena jednoj jedinici lokalne samouprave da plaćaju svi svoje obveze, a ne da ih, ne znam, 10% ništa ne plaća nikada. I to je ono što je danas kost koja boli. Našli su mehanizme kako da se preko nekakvih struktura, nažalost i unutar HDZ-a, stvori nekakav dojam da mi tamo, ne znam, nešto radimo kriminalno i tako dalje i tako dalje, pa da se stalno nekakvim inspekcijama, kontrolama, nadzorima... No dobro, da se ne ponavljamo. Stvara jedan dojam. USKOK smatra da su vaša dva sina do sad primila subvencije na kredite za stanove koje su kupili u visini ukupnoj 46.000 kuna. To je točan izračun. Vi smatrate da je to zakonito dodijeljeno njima. USKOK smatra da nije. I sad evo, još nekih nešto manje, još 17.000 kuna su pronašli i taj račun je onda prešao 60.000, pa je kvalificirano kazneno djelo. Ako je kazneno djelo, to ćemo vidjeti. Pa vas još smatraju da ste
neosnovano iz proračuna platili popravak privatnog automobila svoga sina na jednom službenom putu gdje mu je pukla guma, pa ste onda zamijenili sve četiri gume na račun proračuna, odvezli auto vučnom službom, njegov privatni auto na račun proračuna, pa smatraju da ste drugom sinu pokrili dio troškova putovanja na studiranje u Zagreb, a da je općinska odluka to dopušta samo za područje Osječko-baranjske županije, pa smatraju da ste pogodovali predsjedniku općinskog vijeća koji nije imao pravo na subvenciju uređenja stana, a da ste mu dali 15.000 kuna kao da to pravo ima. Oni to sve smatraju da je protuzakonito dodijeljeno. A vi? Pa nemam što smatrati. Kao što sam i za ovu prvu točku kazao, subvencija kredita je apsolutna konstrukcija kojom se pokušava stvoriti dojam da je otac svojim sinovima i tako dalje nešto tu napravio. To smo pojasnili. Kakav je ovo popravak privatnog automobila vašeg sina? Ovo sve što ste sada iščitali je apsolutna neistina. Ali vi mene sad tjerate da ja sada iznosim... Dobro, možemo reći u grubo. Nije neistina da ste išli privatnim automobilom samo malo, na službeni put. Ali vi mene put. Sada hoćete natjerati da ja kažem koje mi dokumente raspolažemo, koji apsolutno pobijaju sve do jedan Pa pokazat ću ti ih u istrazi, sigurno. A naravno, ali to ćemo sačekati istragu, jer ako mi sada to pokažemo, naravno da se može dogoditi nešto što se zove popravljanje ili nešto slično, pa ćemo dolaziti u nekakvu drugu. Ne, kaznena prijava još nije podnesena, samo je otvorena istraga. Znamo kako ide postupak. U istrazi ćete sve pokazati, znači, nadam se. Sada je donijeto rješenje o pokretanju istrage, kojom se sad će pokušati dokazati da ovi navodi su istiniti, ovo što ste vi sad čitali. A vi ste dužni iznijeti sve dokaze koje imate, ne? Ne, mi ćemo iznijeti kada mi za to ocjenimo, jer u istrazi, ako se iznosi, uvijek se može... A nešto vam detaljiti dokaze, pa čekati suđenje, pa da na sudu onda to iznesete? USKOK je iznio svoje. U samoj istrazi. Znači, u samoj istrazi, ako mi damo dokumentaciju u cijelosti, USKOK uvijek može popraviti svoju nekakvu... Da, ali ako srušite ove teze koje su oni objavili to svojom dokumentacijom, onda ne preostaje ništa drugo nego da... Za to postoji žalba na rješenje o istrazi koju smo podnijeli i u kojoj smo sve detaljno i jako dobro pojasnili, a samu dokumentaciju koja to potkrepljuje ćemo sačuvati za trenutak kada, ako budu podigli optužnicu, onda ćemo reći, gospodo, ovo je dokumentacija koja pobija ove vaše teze ili navode koje vam je netko sugerirao. Dobro, kako oni nisu došli do te dokumentacije, ispremetali su vam ured? To morate njih pitati. Ispremetali su vam privatnu kuću, sve? Sama činjenica da je ovo napravljeno na ovaj način na koji je napravljeno pokazuje da je se to trebalo napraviti za televiziju. Jer 63.000 kuna štete, tobožne štete, je zaista smiješna cifra. Smiješna i presmiješna cifra u odnosu na neke oko nas u okruženju gdje se govori o 17 milijuna kuna nestanka u Virovitici, oko 50.000 eura uplaćeno na drugi račun u Đakovu. Apsolutno se ništa ne događa. Nije dolazi USKOK, ovdje nije 63.000 kuna osnovane sumnje, pazite, osnovane sumnje, 63.000 je dostatno da se napravi ovaj spektakl, da se ulazi u obiteljsku kuću, da se traže općinski dokumenti, da se ulazi u kuću predsjednika općinskog vijeća da bi se tražili nekakvi dokumenti, ulazi se u općinu, ulazi se u poslovnog partnera koji navodi knjigovodstvene knjige, gdje se oduzimaju sva računala, svi mobiteli. Naši obiteljski novci se oduzimaju unatoč činjenici da postoji dokumentacija koja opravdava regularnost novca koji se tamo nalazio. Prema tome, zašto ste mu uzeli novac iz kuće? Pa to morate isto njih pitati. Ja sam pitao gospodina Mihaljevića, on je rekao da on to ne bi, koji je policijski inspektor, zašto se uzima novac kada ima apsolutno dokaz o porijeklu. On je rekao da on to ne bi uzeo, ali da mu je naredio državni odvjetnik kojim je dodijeljen ovaj postupak. I mi smo zatražili da se taj novac što prije vrati, ali koliko je u tome svemu senzacionalnosti najbolje i naravno, ja bih gotovo rekao i pakosti, najbolje pokazuje činjenica da vi uzimate iz indeksa, znači od mog sina Ivana iz indeksa uzimate 300 kuna i 100 eura djetetu koji to nosi sa sobom kad ide u Zagreb na predavanja za tih tjedan dana. To zaista pokazuje da se ovdje nije radilo o traženju nikakvih dokumenata, jer ih nemate što tražiti, jer oni su svi već odavno u policiji. Koliko su vam uzeli novca? 21.000 i
400 eura, to su novci od marka i mislim da je 27 ili 28 tisuća kuna. Znači on je digao kredit nenamjenski 10 dana ili 15 dana prije svega to je, ovoga. To je tri puta više novca od ovoga za što vas terete. Pa, gledajte, ja ne ulazim uopće u kalkulaciju šta je koliko. Ne, ako vas terete pa smatraju da je to novac koji ste nezakonito nalogu, stekli, onda bi bilo logično, pazite, recimo, ako sam uzimali novac da vam toliko uzmem. U nalogu za pretragu. Apsolutno se nigdje ne postavlja sumnja u ne znam, nezakonito primanje novca, prihoda, pranje novca i slično. Znači, to se postoje neka načela koja govore o tome kada možete izuzeti novac. To nije poštivano. Iz toga ja zaključujem da se ovdje radilo o jednom senzacionalizmu koji je trebao poslužiti onome što se dogodilo idući dan. Telefonska sjednica, raspuštanje općinskog odbora HDZ-a, pokretanje to. To može stegnuti ovog postupka i slično. Dakle, ovdje nema ničega što bi bilo kazneno djelo. Ja vas to ne da uvjeravam. Imate puno poznatijih i krupnijih riba po Hrvatskoj protiv kojih su podignute kaznene prijave koje idu na sud, kojima se sudi i koje se terete za milijune, a ništa nisu suspendirani. Čak je recimo Kalmeta postao potpredsjednik stranke. Imate more drugih HDZ-ovaca koji su pod optužnicama i saborski zastupnici. To sada više nije moj problem. To je problem HDZ-a i o tome će oni raspravljati. To sada više nije moj problem. Moj problem je da ovo... A kako tumačite da se prema vama ovako promptno postupilo odmah dan nakon uskokove akcije? Sada sam vam kazao. Znači, u nekakvom... aranžmanu ove lokalne politike gdje je 4 godine općina Čeminac praktično marginalizirana od svog predsjednika HDZ-a. I župana. Gdje nikada nije došao, ni župana također koji nigdje nije nikada došao. Bio je nedavno u Čeminicu, ne? Bio je, koliko je meni poznato, samo jedan put i to kada je bio drugi krug izbora za župana, kada su mu trebali glasovi, onda je došao kod nas i na tom proslavi dana općine je došao na pozornicu, pjevala je tada Indira, koliko se sjećam, i tada je obećao mještanima općine Čeminac, jer tamo je bilo 5000 ljudi, obećao je mještanima općine Čeminac da će u 4 godine u području općine Čeminac uložiti 5 milijuna kuna za projekte koje budemo imali. Nikada nije uložena niti lipa. Bio je pozivan nekoliko... Dobro, ima još vremena. Pa ima još vremena, ali nakon ovoga svega mislim da neće biti ničega. Jer što kazati na činjenicu da u te 4 godine nikada nije došao na općinski odbor HDZ-a pozivanje, što kazati na činjenicu da nakon svih ovih događaja on kao župan, znači ne kao Ivan Anušić i ne kao predsjednik HDZ-a, nego kao župan, nije niti pitao na koji način će općina funkcionirati, jer izuzeta je sva oprema za rad. Praktično mi stojimo od dana kada je ta oprema... Vi nemate nikakva računala za rad? Za operativno postupanje nikakva računala nemamo. Kako ste plaće isplatili ovaj mjesec? Pa računali smo i pješke, ručno. Dakle, operativna oprema je potpuno izuzeta sa backupovima i slično. U 21. stoljeću podnijeti računala, da bi se računala, istraživala i slično, govori o, ja bih rekao, o teatralnosti postupka, jer danas i djeca u prvom razredu osnovne škole znaju da se iz računala svi podaci mogu izvući na stik. Znači, jedan čovjek je mogao doći i ako je trebao podatke iz tih računala, pozabadati stikove za 5 minuta, presnimiti podatke, cijeli hard disk, on je sa sobom i stvar je riješena. I dopustiti da općina nastavi raditi. Mi danas ne možemo raditi. Ja sam odlazio i u DORH. Čovjek je otišao na godišnji, pazite. Općina će... Pa taj kojim je dodijeljen postupak, tako je, iz općinskog državnog odvjetništva i ne iz DORH-a. Zamjenik općinskog državnog odvjetnika. Tako je. On je otišao na godišnji. Njega to apsolutno ne zanima što 3000 stanovnika općine Čeminac imaju svoje potrebe. Znači, mi moramo tu komunalnu naknadu, komunalni doprinos, izdavati rješenje, tako dalje, tako dalje. Uopće nije bitno. Išao sam sa upitom i poslao sam taj upit i županu sam poslao upit da upotrijebi svu svoju moć da osigura rad općine Čeminac, jer to mu je i zadaća. Da vam vrate računala. Da se ta računala vrate, da općina može nastaviti raditi. Prema tome, puno je okolnosti... I se dobile povratne informacije. Ma ništa. Puno je okolnosti koje govore da je ovo zaista smišljena akcija sa jednim jedinim ciljem. Da se ono onesposobi sadašnje, da tako kažem, vlast u svom funkcioniranju. Ali to im neće uspjeti, zato što mi u našoj vlasti imamo pamet, a ne uhljebe i ne podobne i ne one koji će se uvlačiti, da ne kažem kamo, da bi funkcioniralo. Dobro, kako ćete funkcionirati bez tih računala?
Pa evo. I što sam rekli u DORH-u? Ništa, nije nas ni primio uopće. Ja sam došao na razgovor, čovjek je rekao da je na godišnjem, ne želi uopće razgovarati sa mnom. Bio tamo? Ja sam bio tamo, da, u svojoj prostoriji. Prema tome, ja postavljam pitanje, ne sad županu, postavljam pitanje svima koji uopće funkcioniraju u Hrvatskoj i donese nekakve odluke, na koji način je moguće dovesti jednu lokalnu zajednicu u poziciju da prestane funkcionirati i zbog razloga osnovane sumnje za 63.000 kuna da je nanijeta šteta od strane načelnika. Ja sada ovdje, kao što sam i tamo kazao, potpuno čist i pred svojim mještanima, a i pred Bogom. Da u tome nema ničega osim konstrukcije. A onaj koji je pomogao u tom konstruiranju, to je nama poznato, imaće naravno mogućnost da kaže o svemu tome. Dobro, bili ste i na policiji, pitali ste i tamo za svoja računala. Jeste tražili da se presnime sve što trebaju pa vam vrate da radite? Bio sam i gospodina Mihajlovića, on me jednostavno upućuje na zamjenika općinskog državnog odvjetnika i kao on ne može, to mora on riješiti i tako dalje. Prema tome, vi se nalazite u jednom prostoru koji je osmišljen da vas onemogući za rad. A ja tako je prošla i vaša knjigovotkinja, odnosno knjigovodstveni servis koji imate. Poslovni partner koji nam vodi knjigovodstvo i obračun i tako dalje. Vama dalje. Knjigovodstvo vodi vanjska agencija, knjigovodstvena agencija. Tako je. I njima su isto izuzeli 4 računala. Izuzeli su im računalnu opremu koja nema veze sa općinom. To samo po sebi govori koliko je to neselektivan bio pristup, koliko je to bio jedan... Mislim da ne upotrijebim neku riječ zbog koje bi morao odgovarati, ali jedan pristup koji je išao za uništavanjem. U tim njihovim računalima su podaci više desetina poslovnih subjekata. Ja sad ne bi u to ulazio. To zaista nije niti na neki način moja... Pa da, ali ona isto nije dobila natrag svoje kompjutere. Koliko je meni poznato, ne. I kako ćete vi prevladati tu situaciju? Morate funkcionirati kao općina, ne? Pa, gledajte, mi smo 1. studenog 2014. godine, kada sam došao na vlast, bili u bezizlaznoj poziciji. Pameću smo riješili tu bezizlaznu poziciju. Zašto smo bili u bezizlaznoj poziciji? Bilo je poznato da je tamo bio HDSSB na vlasti sa, nažalost, pokojnim načelnikom. Ja kada sam došao u općinu, tamo su bile 3 osobe, bila jedna pročelnica, bila jedna osoba koja je sa građevinskom školom vodila financije općine i jedna blagajnica. Izložio sam plan na koji način da pokrenemo uopće život i rad te općine. Vrlo brzo sve 3 su djelatnice pobjegle na bolovanje i mene ostavile praktično samoga u prostorijama općine. Drugim riječima, ja ne mogu sada to tvrditi, imam dokaz da se to napravile svjesno i namjerno prema tome, ali činjenica da su sve 3 otišle na bolovanje, praktično mene ostavile u poziciji da budem sam u općinskim prostorijama i da pokrenem život te općine. Tada smo se snašli, riješili problematiku uz pomoć svih ovih ljudi koji su danas u općinskom vijeću, koji su pristali da pomognu riješiti tu problematiku. Izašli smo iz tog problema, izići ćemo iz ovoga. Dok god mještani budu davali podršku za ovakav jedan disciplinirani i kontinuirani rad koji ide isključivo na korist mještana općine Čeminac, ja ću dati maksimalan trud da ta općina nikada više ne stane. A isto tako ću dati maksimalan trud da nam niko nikad više, dok smo mi barem tamo, ne sugerira što bi mi trebali raditi, na koji način bi mi trebali živjeti. Dobro, kako ćete raditi bez računala? Koliko dugo vam mogu držati računa? Evo, ja vam sad moram kazati da smo danas, obzirom da nema ni od koga odgovora, ni o čemu, jer svi su na godišnjem iz tih institucija koje su sve ovo skupa napravile. U tim računalima vjerojatno se ni ne kopanice radi. Mi ne znam, to ja zaista ne znam. Mi smo danas ušli u kupovinu tih računala, znači danas već imamo štetu po ovom uskokovom postupku izuzimanja računalne opreme, možda u beskonačnom vremenu, ne znam u kom vremenu, zaista mi nije jasno to. Mi smo danas potrošili 21.000 samo za računala. Još moramo nabaviti te programe i tako dalje. Mi ćemo to osposobiti. Ali to je šteta koja je mjerljiva sada u financijskom smislu zbog izuzetih računala, a da ne govorimo o šteti koja je napravljena u nekakvom dugoročnom smislu samom ugledu općine, meni kao načelniku, mojim sinovima, predsjednik općinskog vijeća, poslovnom partneru koji nam vodi knjigovodstvo i knjige itd. To se ne da mjeriti u desetinama tisuća kuna. Prema tome, za 63.000 kuna tobožnje štete napraviti ovakav harakiri jednoj lokalnoj zajednici može biti samo motivirano
jednim jedinim motivom, a to je da se pokuša fizički ukloniti osoba koja se opire, da tako kažemo, interesnim skupinama za provedbu njihovih želja. A dobro, želja. Zašto sam sinu odnijeli privatno računalo? Doista ne znam. Evo, ja doista ne znam. Pitao sam, gospodin Mihaljević je odgovorio da eto, nalog je takav i oni su to napravili, odnijeli se računalo. U računalu je diplomski rad Ivanov koji on treba braniti, ne znam, 1.9. i tako dalje, tako dalje. Znači, to je sve... Šta, nema kopiju nigdje? Pa on sad traži od Zagreba gdje je predao prvi dio materijala na tu recenziju i tako dalje, da mu se to postavi pa će nekako to uspjeti valjda riješiti, nadam se. Ali kažem, ovakva neselektivnost mislim da je zaista besprizorna i isključivo usmjerena... A dobro, čime ste se vi toliko zamirili? Pa ja ne mogu reći da sam se ja zamirio, niti sam se želio zamiriti i želim ovdje jasno razgraničiti da ja... Poznato je da vas je župan Ivan Anušić na posljednjoj županijskoj skupštini žestoko kritizirao i optuživao da ste vi razlog propasti 90 milijuna kuna vrijednog projekta širokopojasnog interneta u Baranji, da je sve bilo dogovoreno, da je on potrošio puno vremena, truda, angažmana kako bi osigurao taj projekt da se u Baranji provede. Bili su potrebni potpisi svih 8 načelnika općina i grada Belog Manastira da bi projekt krenuo i svi su dali potpise osim vas. Zašto ste vi bili crna ovca, jedini niste htjeli dati svoj potpis na taj projekt da se eto tih 90 milijuna osiguranih upotrebi za razvoj širokopojasnog interneta? Ja i dan danas ne znam gdje su oni osigurani. Ako su u njegovom džepu, ok, ali ja ne znam gdje su osigurani, jer to nikada ta informacija kao takva nije došla. To je priča za ovaj, malo širu javnost, pa da to dobije neku dimenziju koja bi eto bila provedljiva. No, ajde, i tako na stranu sad to. Na stranu taj dio. Dakle, u proteklih eto, koliko 2 godine od kada je on župan, bilo je nekoliko poziva jedinicama lokalne samouprave, pa i nama, da se uključimo u sufinanciranje nekakvih projekata koji, kada smo ih mi analizirali, zaista nemaju nikakve svrhovitosti za mještane općine Čeminac i mi smo te projekte odbili. Naprimjer... Između ostalih je to bila onaj projekat za prehranu, doručak ujutro ili ne znam u osnovnim školama. Mi sufinanciramo praktično našu djecu sa 500-600 kuna za knjige, sufinanciramo srednje školce sa stipendijom 400 kuna mjesečno kroz cijelu godinu, sufinanciramo studente sa 1000 kuna i tako dalje. Pa to ne znači da nismo mogli imati zdravu prehranu u škole? Nitko ne spori da nemaju zdravu prehranu. O tome se dalo raspravljati. Znači, mi smo tu išli da ćemo mi snositi taj teret izravno prema svojim mještanima i prema svojoj djeci i to činimo i dan danas. Što se tiče sljedećeg projekta na koji nismo pristali je bilo sufinanciranje kamata na kredite u poslovnoj banci s kojom je on sklopio ugovor za subvencioniranje kredita za kupovinu prve nekretnine ili ne znam koje već tako nešto je stiglo. Znači, župan je pokrenuo inicijativu za subvencioniranje. Sličan projekt kakav vi već imate. Nešto slično, ali da ide preko banke i da mi sufinanciramo kamatu banci. Jel? Koju kamatu, kakvu kamatu, u kom iznosu, to je zaista nepoznanica. Mi smo i tada odgovorili da ćemo mi ići izravno subvencionirati svoje mlade ljude i mještane i to činimo znači, i danas. Znači, ne želite ništa zajedno s drugim općinama Baranje, nego želite imati svoju priču. Pa nismo vidjeli u tome nikakvu kvalitetu koju bi naši mještani mogli iskoristiti, jer banke imaju svoje pravila igre gdje onda su postavljena takva kakva jesu i gdje bi bilo upitno da li bi itko od ovih koji sada mi subvencioniramo došao u poziciju da kupi preko tog kredita bilo kakav stan. Znači, mi nismo vidjeli u tom i takvom projektu ništa i bitno. To ste isto. I ako pogledate vi samo danas tu statistiku koliko je takvih kredita podignuto, sve će vam biti jasno. Dobro, ali taj projekt onda na snazi bez vas ili on uopće ne propao? Ne znam, zaista ne znam. Ali što se tiče trećeg projekta, to je bio projekat koji je došao prije nekih mjeseci pol, dva dana u smislu potpisivanja ugovora o nekakvog osnivanju. Sporazuma za osnivanje javne ustanove za kontrolu i nadzor komaraca na području Osječko-baranjske županije. Ili Baranje, ne? Ne. A cijelo Osječko-baranjske županije. Tako je, znači javne ustanove za kontrolu i nadzor komaraca i tako dalje, sa nekakvim temeljnim kapitalom, 50 milijuna kuna i nešto slično i tako dalje. Ja kad sam to pogledao, ja nisam mogao vjerovati da se tako što predlaže, obzirom da je zakonom o zdravstvenoj zaštiti za to obvezan brinuti Zavod za javno zdravstvo županije Osječko-baranjske. Za problem komaraca. Tako je. Znači, stvara se nekakva paralelna ustanova sa paralelnim ljudima
sa financiranjem gdje trebamo mi svi iz jedinice lokalne samouprave odvajati nekakva sredstva u tu javnu ustanovu i tako dalje. Ja sam ga pitao, mislim, župane, koja je uloga tog povjerenstva ili te javne ustanove u odnosu na Zavod za javno zdravstvo koji je nadležan zakonom za nadzor i kontrolu komaraca. Ne znam, odgovor je bio nekakav koji ono, jednostavno nisam uopće razumio. Ja sam i tada kazao da, čačkajući malo po tome, da se ta strategija kontrole nadzora komaraca već 20 godina progurava kroz razno razne proračune na području i ove županije, Vukovarsko-srijemske i Požeško-slavonske, gdje se uvijek se vrte isti ljudi sa istim tezama, sa istim pričama, a komaraca svake godine sve više. I kako ste tu ustanovu nazvali? I na koncu je došlo do toga da sam utvrdio i još neke groznije stvari od toga da je tu taj tretman tobožnjih ličinki radila tvrtka koja je bila u suvlasništvu osobe koja je bila ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo nekada ove naše županije. A njegov šofer je sa helikopterom bacao te granule, koliko ih je bacio, gdje i kako, ne znam, niko to živ ne zna, ali je na temelju toga prihodovano negdje oko 30 milijuna kuna. Kada sam ja to poslao županu SMS-om, ja vjerujem da je on zamrznuo, a po poruci koju me zadnju poslao i jeste zamrznuo. I od toga na svu sreću nije bilo dalje govora, osim nekakve tamo priče da će se i dalje raditi na osvješćavanju i tako dalje. A minirali ste i javnu vatrogasnu postrojbu? Nećemo o miniranju. Ja samo želim reći sljedeće. Ako su problem komarci, to je toliko dugo poznato na koji način se rješavaju da ne misli javnost da sam ja protiv rješavanja problema s komarcima. Znači, tretman ličinki da, tretman odraslih jedinki da. Ali ne možete raditi tretman ličinki u barama kojih je nepregledna količina. Znači, rješavanje komaraca se radi stvaranjem kanalizacijske mreže u Kopačkom ritu kojom ćete vi isključiti mogućnost nastajanja tih bara, na tisuće tih bara koje ne možete nikakvim tretmanom riješiti kad se one pojave. Prema tome, ta priča o nekakvim tretmanima ličinki na području našeg županije je zaista apstraktna, osim ako nije za cilj izvlačenje sredstava iz proračuna jedinica lokalnih samouprava i ostalih. Prema tome, zna se točno kako se to rješava i svugdje u svijetu je to tako rješavano. Prema tome, nema tu nikakvih dodatnih pitanja. Zato ste tu ustanovu nazvali ustanovom za? Nećemo dalje. Izvlačenje novca. Nećemo dalje reći. Znači, ja sam dobro, onda meni kazao to dobar što zbaš. I ova strategija koja se tobože prodaje kao magla, gdje se onda pojavljuju nekakvi koji pričaju o komarcima koji su opasni po život i slično. Ja sam samo rekao župane, ja mislim da su stršljenovi i 100 puta opasniji po čovjekov život i da bi moglo se osnovati javna ustanova za kontrolu i nadzor stršljenova, pa možda i za nadzor nekih drugih insekata. To je bila ironija mala. Tako je. Prema tome, sljedeće što je išlo je bilo taj široko pojasni internet. A što je sa onom javnom profesionalnom vatrogasnom postrojbom? Ali nemamo puno vremena, imamo par minuta. Slušajući tu priču o široko pojasnom internetu, kada je to krenula ta priča, učinilo mi se to sasvim dobro. No, čitajući materijale i dokumentacije u svezi tog široko pojasnog interneta, spoznao sam da tu nema nikakve besplatnosti. Da je tu priča o besplatnosti jednostavno magla kako bi se došlo do potpisa i do sufinanciranja preko jedinica lokalne samouprave, što je on sam priznao kada je kazao za novine da je za 7 općina, ne znam, Ernestinovo, Čepin, Vuka, i on sam potpisao pa spasio 200.000 kuna jedinicama tih, u samom startu, znači za nekakve projekte. Ja sam to zaista pročitao do kraja i utvrdio ono što sam utvrdio, da je sufinanciranje za bijela područja, znači tamo gdje nema uopće nikakve kablovske mreže ni ničega, uopće da nema interneta, tu je sufinanciranje sa 85% u odnosu na 15% jedinica lokalne samouprave. Sa ostala područja gdje postoje mreža, a kod nas u Baranji je mreža zaista svugdje, KTV je postavio, već smo to jedan put platili. Kakva mreža? Povijesti, internet, ta optička mreža, kako se već to zove. I tu imate brzi internet u Baranji? Pa niko vam ne brane, možete platiti koliko god hoćete, dobit ćete ga, samo treba platiti, naravno. I tu je sufinanciranje 50-50. Pa zašto bi se jedinica lokalne samouprave, tipa općine Čeminac, ulazila u takav projekat gdje bi financiranje potpuno bilo nepotrebno? O transparentnosti, to je posebna priča. Sporazum sam vam pokazao. Taj sporazum je složen na stranici i pol za 90-120 miliona. Mislim, vrlo neozbiljno.
I zadnja stvar je ta javna vatrogasna postrojba Baranje, za koju sam prije 3 godine jedan od prvih bio zainteresiran. Ali da se ona složi na načelima u kojima će ona funkcionirati na način da se može i kontrolirati i da se kroz organizaciju i financiranje može na transparentan način pratiti kamo taj novac završava koji bi mi izdvali iz jedinica lokalne samouprave. No, taj isto tako projekat je predložen u sporazumu na način vi dajte novce, a mi ćemo to organizirati. Evo, to je ovako prosto izgovoreno. Naravno, ja sam to iznio na općinskom vijeću kao što iznese svaku od ideja koja dolazi sa strane, jer nikada ne donosim odluke sam ili zaključke. I mi smo kazali da mi na takav način ne želimo funkcionirati, da izdvajamo samo novce, jer tu neugodna iskustva imamo sa Baranjskom čistoćom i Baranjskim vodovodom za koje smo izdvojili u takvom sporazumu određena sredstva, nemamo nikakav utjecaj, a dan danas imamo septičke jame i cisterne, a obećana je kanalizacija još prije XY godina, ništa se toga nije dogodilo. Tako i sa javnom vatrogasnom postrojbom Baranja, koja bi bila izuzetno dobra postrojba kada bi bila organizirana na jednim pravednim načelima, no to se nije dogodilo, zahvaljujući određenim osobama koje su htjeli tu apsolutnu kontrolu nad financiranjem. I mi smo ušli u stvaranje svoje vlastite postrojbe, napravili smo vatrogasnu postrojbu općine Čeminac, imamo 6 ljudi koji su tamo plaćeni, rade, izvježbani, kupili opremu, vatrogasni automobil i danas mogu kazati da smo možda jedna od postrojbi koja je najopremljenija, jer kod nas na požar izlazi i navalno vozilo i cisterna od 11.000 litara, autokorpa i kombinirani stroj. Jedinstvena profesionalna vatrogasna postrojba. Bilo bi idealno, slušajte, bilo bi idealno, ali ne može funkcionirati na načelu dajte novce i vi ste tu ono samo dakle, zbog toga. Dakle, vi ste se praktički specijalizirali za odbijanje zajedničkih projekata koji bi obuhvaćali sve baranjske općine i grad Beli Manastir i u pravilu želite raditi izolirano od njih. Pa, nažalost, to tako ispada, ali tragedija u tome da, evo, samo ću jednom rečenicom pojasniti tu tragediju. Znači, kada je ovaj široko pojasni internet išao i kada sam ja pokušao to iskomunicirati na koji način da to ide, zašto bi to tako se radilo, jedan od tih potpisnika je mi kazao doslovno na slušalicu da šta me sad to briga, potpiši, to nije bitno ko će to plaćati za 5-6 godina. Ja sam ostao zatečen i taj smisao pristupa životu u Baranji je doveo do toga da mi danas u Baranji nemamo niti stanovnika, nemamo niti mladih ljudi, nemamo niti ničega što se tiče proizvodnje, niti mogućnosti da se u neko dogledno vrijeme nešto toga napravi. Sve je samo puka priča. Rade se nekakvi projekti gdje se silne gomile novca troše, a od tih projekata nema ničega. Jedan od takovih je taj lateralni kanal za koji je potrošena silna količina novca. Za navodnjavanje. Za koje će se potrošiti sigurno još toliko novaca za održavanje da ne zaraste u korov, a efekti toga novca su nikakvi. Pred tome ja... Jer je potrebno dodatno uložiti za spajanje sustava za navodnjavanje na taj kanal. O tome bi se dalo još doktorat napisati. Nema baš novaca da to financira. Tako da, evo, ova garnitura ljudi koja živi radi na području općine Čeminac u općinskom vijeću i ja kao načelnik, ostaćemo dosljedni u svojim postupcima koji će ići u korist mještanima. Da li će mještani to podržavati cijelo vrijeme, to visi o njima. Imam samo 2 reklame. Poslije toga ćete mi za kraj ispričati priču kako ste svoju blisku suradnicu koja vam je bila šefica jedinstvenog upravnog odjela u općini Čeminac vidjeli gdje? Kako izlazi iz? Općinskog državnog odvjetništva. Kao krunska svjedokinja o optužbi protiv vas. Tako ispada. Nešto ću, s tim ćemo završiti, a sad molim reklamice 2. Kanan je vodeći proizvođač snack proizvoda u Hrvatskoj. Proizvodni program čine krumpirov čips, stiksi, razne vrste flipsa, kokice i peleti. Respektabilan proizvodni proces, kvalitetni proizvodi i povoljne cijene rezultat su vodeće pozicije u proizvodnji čipsa i flipsa na hrvatskom tržištu. Vaš Kanan.
istovremeno slijediti i srce i um je moguće, a kad se spoje pamet i snaga, više nema kompromisa. Sve što tada želite je samo biti još bolji. Otkrite najbolju C-klasu do sada uz četverogodišnje jamstvo i novu generaciju Intelligent Drive sustava koju čini još sigurnijom. Nova C-klasa s Mercedes-Me sustavom već od 233 tisuće kuna. Uvijek teži boljem. Dakle, vaša desna ruka praktički u općini je u ovom razdoblju za koje ste inkriminirani od rujna 2016. pa evo praktički skoro do danas, odnosno do prije nekih, ne znam, malo više od pola godine, radila s vama i bila vam prva pomoćnica, osoba od najvećeg povjerenja. Ona je danas glavni oslonac državnog odvjetništva i USKOK-a u optužnici protiv vas. Jeste se iznenadili kad ste vidjeli tamo i kako je došlo do razlaza s njom uopće? Pa nisam se iznenadio nešto ekstra. Minuta imamo. Nisam se iznenadio nešto ekstra jer sve ono što je pokazivala kroz svoj rad unutar općine Čeminac išlo je ka tome da će doći do razlaza jer njen pristup životu i radu je zaista po mom osobnom sudu, a i po sudu svih onih koji su s njom radili, je zaista jedinstven. Ne bih širio sa tezu u dobro, kom smislu kako jedinstven. Kako ste se rastali? Ali razlaz je bio vrlo jednostavan jer u onom momentu kada smo shvatili da posao koji obavlja radi samovoljno i na štetu općine Čeminac, tada sam joj kazao da bi bilo najidealnije da u nekom doglednom vremenu pronađe sebi mjesto gdje će moći na takav način funkcionirati, da kreira rješenja ovisno o tome kome ih piše itd. itd. da ne poštuje određene zakonske norme u tom dijelu. I naravno da je reakcija bila takva da je ona smatrala da valjda je ona Bogom dana da tu bude pročelnica jedinstvenog upravnog odjela i te reakcije su već tada završile sa prijavama, inspekcijama. Dobro, ona jako dobro zna sve što ste radili, nitko bolje od nje praktično. Apsolutno je znala, ja sam, mislim, ni dan danas imam u svakog svog djelatnika povjerenje, jer kad bi pristupao sa nepovjerenjem, onda to ne bi bio posao. Dakle, dok sam ne pokažeš da ti dakle, ne treba imate, vjerovati... Imate protiv sebe praktički osobu koja najviše zna o tomu što ste radili. Apsolutno, ona zna sve i ne, apsolutno ne, jer čitajući ovo što je tu napisano, vidi se da su to konstrukcije koje ona, ja bih slobodno sada već mogao kazati, sa kojima je ona prilično zavela ove ljude koji su tamo cijeli dan kopali i tražili nešto po općini Čeminac, jer dobro, vrlo dobro zna na koji način smo funkcionirali, na koji način smo radili. Vrlo dobro zna da ništa od bilo kakvih odluka, bilo kakvih rješenja i slično nije prošlo, da se nije na općinskom vijeću ili u nekakvom drugom konsultiralo. Ono nije dugo bilo bez posla, ne? Ali ja sad ne mogu točno kazati, mislim da ne dugo, da je vrlo brzo našla svoju poziciju u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje i obzirom da se tamo nalazi osoba za ravnatelja koja je iz HDZ-a i slično, puno je činjenica koje govore da se ovo događalo možda još i puno prije. Kad vratim filmu nazad, sav onaj, svi oni protesti 2017. sa nekakvim podacima ne koji su bili vani. Mislim, možemo o tome elaborirati. Ali ne evo, sama se isključila. Sama se isključila i ovo sve ostalo će biti zaista zanimljivo da se vidi i onog momenta kad budem ja to obznaniti. Sami ćete vidjeti što je ona njima ispričala, a što zapravo jeste. Da ostanemo istina. U dvije minute premašenog termina. Hvala vam na gostovanju i evo, ovo je svoj vrstu ispovjedi. Samo mogu kazati sljedeće da ja vrata od 2012. ne zaključavam na svojoj obiteljskoj kući, tako da i USKOK i bilo tko drugi koji želi doći ne mora, ne treba nalog za pretragu, ja slobodno puštam, kod mene se može slobodno ući. Pa sad vam više nemaju što uzeti. Pa ima, još uvijek ima. Da. Može se i uzeti veš mašina, može se uzeti frižider i tako dalje, sve se može uzeti. Ne? Hvala lijepa. Molim lijepo. Hvala vama na pozornosti, do sljedećeg četvrtka, doviđenja.